Svečana akademija u povodu proslave 50 godina Hrvatske konferencije viših redovničkih poglavara i poglavarica održana je 20. listopada u dvorani Vijenac Nadbiskupijskog pastoralnog instituta u Zagrebu. Tom prigodom predstavljena je i monografija Zlatni jubilej naše konferencije. O povijesti, izazovima i perspektivi Hrvatske konferencije viših redovničkih poglavara i poglavarica govorili su fra Ljudevit Maračić, otac Jakov Mamić, sestra Marija Ana Kustura i sestra Katarina Maglica. Monografija je objavljena u povodu 50. obljetnice konferencije viših redovničkih poglavara i poglavarica Hrvatske. Upravo ovih dana se to slavi. Monografija sadrži dosta tih zanimljivih materijala od obrade prošlosti pa do današnjih. Tako da onaj koji želi dobiti informaciju što je to konferencija redovničkih poglavara, može da je to naći puno odgovora. Ja sam se dosta potrudio onaj povijesni dio obraditi jer sam od početaka konferencije, tako da mi to ni tako ni teško bilo. A ovaj novi dio su mi pomogli suradnici tajništva, oni su puno toga materijala iz arhiva izvukli, to smo se složili nekako zajedno i dobili smo jednu lijepu monografiju. U programu proslave također su sudjelovali fra Jure Šarčević, predsjednik Hrvatske konferencije viših redovničkih poglavara i poglavarica i provincijal Hrvatske kapucinske provincije, te dopredsjednica sestra Miroslava Bradica. Kad se nešto slavi, čovjek je radostan jer ima što slaviti, spominje ljude, događaje, ideje i tako dalje, ali u isto vrijeme to je obveza za budućnost jer pred nama je novo vrijeme. Mi ne živimo od prošlosti, bez obzira koliko ona bila slavna, a doista je slavna povijest nas u Hrvatskoj, redovnika, redovnica, ali ona nas obvezuje da se otvorimo duhu Božjem i njegovom djelovanju u budućnosti, a budućnost pripada onima koji su vjerni Bogu, a Bog je i u prošlosti, i sadašnjosti, i u budućnosti. Mogu reći da je za mene ovo veoma radostan i sretan trenutak, jer upravo u ovome vidim jedan povijesni hod i unije i konferencije i vidim jedno veliko ostvarenje koje redovništvo kao svoj doprinos daje i mjesnoj i općoj crkvi. I upravo mogu reći da sam u tom sadržaju prepoznala i snagu redovništva. Premda su vremena teška, ali redovništvo ima svoju snagu koja ga uvijek obnavlja i koja obećava budućnost. Zanimljivo je i saznanje da je usvojena promjena naziva Hrvatska konferencija viših redovničkih poglavara i poglavarica u novi naziv Hrvatska redovnička konferencija. Fra Jure Šarčević kaže kako ga ta promjena čini iznimno sretnim i radosnim. Na radost svih nas, dosadašnji naziv naše konferencije Hrvatska konferencija viših redovničkih poglavara i poglavarica, koji je doista težak za izgovoriti, rijetko tko od nas ga izgovori pravilno, mi smo gotovo jednoglasno taj naziv promijenili u novi Hrvatska redovnička konferencija, koji je kraći, jednostavniji i privlačniji. Evo, i to je jedan od zaključaka s kojim smo zadovoljni u ovoj prigodi proslave 50. obljetnice naše konferencije, kojom na neki način zaokružujemo jedan dio povijesti i otvaramo se budućnosti, o čemu je bilo govora danas i ovdje na akademiji. Ja sam jako sretan zbog toga, jer dok sam bio predsjednik konferencije, predložio sam ovaj isti naziv prije 3 godine i onda još nismo bili spremni za to, nije prošao prijedlog, sad sam čuo da je prošao i smatram da je puno bolji, da je puno više govori nego li naziv koji nismo znali ni mi izgovoriti. Po završetku akademije, euharistijsko slavlje u crkvi Svetog Franje na Kaptolu predvodio je apostolski nuncij u Republici Hrvatskoj Alessandro Deriko u koncelebraciji sa krčkim biskupom monsignorom Ivicom Petanjkom i gospičko-senjskim biskupom monsignorom Zdenkom Križićem. 50 godina konferencije viših redovničkih poglavara i poglavarica jubileje o čijim počecima ja mogu govoriti samo po onome što su mi drugi govorili. Prije svega okupljanje redovnika i redovnica
i njihovo međusobno zbližavanje plod je gibanja Drugog Vatikanskog sabora, a onda i ljudi toga vremena koji su odgovorili tim izazovima. Svečanu akademiju i euharistijsko slavlje animirao je redovnički Band Aid. Našim redovnicama i redovnicima želimo još puno ovakvih obljetnica, da budu svjetlo u ovim teškim vremenima. Neka ih Gospodin blagoslovi i neka ih čuva, a Nebeska Majka zaogrne svojim plaštem ljubavi.